بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dobro došli u još jedno izdanje serijala Buđenje ambicija. Islam je vjera ljepote. Allahov poslanik sallallahu alaihi ve sellem u hadisu koga prenosi Ebu Hureyre radijallahu ta'ala anhu kaže: Min husni islami l-mar'i tarkuhu ma la ya'ni. U ljepotu i potpunost čovjekovog islama spada i to da ostavlja ono što ga se ne tiče. Ovaj hadis je dobar, a bilježi ga At-Tirmizi rahimehullahu ta'ala. U ljepotu i potpunost čovjekovog islama se ubraja i to da čovjek ostavlja ono što ga se ne tiče. Islam, dakle, ima svoje stepene. Islam ima svoje nivoe. Tako jedan čovjek može biti lijepog islama, a da drugi čovjek, musliman, ne bude takav, ali obojica se nazivaju zajedničkim imenom musliman. Jedan je uljepšao svoj islam, ostavlja ono što ga se ne tiče, dok drugi ne čini tako, ne postupa tako, nego radi suprotno. Bavi se stvarima koje ga se ne tiču i na takav način ne uljepšava svoj islam, nego tu ljepotu islama kod sebe, odnosno ljepotu njegovog islama, on izmjenjuje, pogoršava stanje. Jedan je uljepšao svoj islam, a drugi nije. Ali se obojica nazivaju muslimanima. Obaveza muslimana jeste da uljepša svoj islam. A uljepšat će ga tako što će ostaviti ono što ga se ne tiče. Ovo, naravno, nije nimalo lagan zadatak. Ostaviti ono što se čovjeka ne tiče nije nimalo jednostavan zadatak. To je veliki zadatak pred svakim čovjekom, pred svakim muslimanom. U kontekstu toga, čovjek treba izbjegavati uznemiravanje ljudi. Jer Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "El muslimu men selima el muslimune min lisanihi ve yadihi." Musliman je onaj od čijeg jezika i ruke su mirni drugi muslimani. Hadis bilježe Buharija i Muslim. Da bi čovjek ostavio uznemiravanje drugih ljudi, uznemiravanje drugih muslimana, zaista se treba potruditi, uložiti veliki napor. To zaista nije nimalo jednostavno. Jer musliman je onaj od čijeg jezika i ruke su mirni drugi muslimani. Musliman koji je uljepšao svoj islam, ostavljajući ono što ga se ne tiče, taj je spreman ostaviti uznemiravanje drugih muslimana. Taj je spreman ustegnuti se od dijela kojima uznemirava druge muslimane. Dakle, kao muslimani moramo shvatiti da imamo obavezu da se ustežemo od uznemiravanja ljudi. Musliman neće uznemiravati druge ljude svojim jezikom, niti će to činiti svojom rukom. U hadisu je spomenuta ruka, zato što većina dijela koja ljudi čine dolaze rukom. Ali čovjek neće uznemiravati druge ljude svojim jezikom, niti će to činiti svojim rukama.
neće to činiti ni ostalim organima, ali jezik i ruke uistinu su organi koji se vrlo često upotrebljavaju prilikom uznemiravanja drugih ljudi. Zato, kao muslimani, dakle, moramo da o ovome razmislimo i da se maksimalno potrudimo da ne uznemiravamo druge ljude, da čuvamo svoj jezik, da čuvamo svoje ruke. Nemojmo sebi govoriti, pa to rade i drugi. Svako će biti pitan za svoja djela. Svako će pred Allahom odgovarati za ono što je on učinio. Zbog toga svako od nas pojedinačno treba da prvenstveno misli o svome ličnom stanju. Da misli o svojim postupcima. Men kane yu'minu billahi wal yawmil akhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Ko vjeruje u Allaha i sudnji dan, neka govori samo istinu, neka govori samo ono što je dobro ili neka šuti. Hadis bilježe Buharija i Muslim. Dakle, ko vjeruje u Allaha i sudnji dan? Ovdje se govori, dakle, o onima koji istinski vjeruju u Allaha i sudnji dan, koji vjeruju u dan kada će biti proživljeni i pitani za svoja djela. Takvi ljudi vode računa o tome šta govore. Nastoje govoriti istinu ili u protivnom da šute, da se ustegnu od onoga što bi moglo uzrokovati nevolje čovjeku, što bi ga moglo koštati na dan polaganja računa. Zar neko misli da istinski vjernik koji ne odgovori na uvrede nije u mogućnosti da nešto kaže? U mogućnosti je da kaže, ali on ne želi da isprlja svoj jezik. On ne želi da govori osim istinu. Ponekad se čudimo zašto taj i taj nije odgovorio na uvrede nečije, na uvrede tog i tog čovjeka. Nije odgovorio zato što se boji Allaha dželešanu, zato što razmišlja o svojim dijelima. A ovaj što ga je uvrijedio, kada sretne Allaha dželešanu, vidjet će pogubnost svoga djela. Jer vjernik, kada bude, recimo, uvrijeđen, kada bude povrijeđen nečijim jezikom, on će se strpiti. Pa i ako odgovori, odgovorit će shodno onome što od njega traži njegov gospodar. Ukazat će na pogrešku i tu se sve završava. Čuvanje jezika je obaveza svakog muslimana. Tako će se vjernik ustegnuti od ogovaranja, od potvaranja, od prenošenja tuđih riječi s ciljem sijanja smutnje. Ustegnut će se od svih dijela koja su zabranjena, a čine se jezikom. Vjernik će se ustegnuti od ogovaranja. Ustegnut će se od prenošenja tuđih riječi s ciljem sijanja smutnje među ljudima. Ponekad čovjek i nema cilj da napravi smutnju među ljudima, ali ako prenosi tuđe riječi, on će vrlo lako posijati smutnju među ljudima. Možda nešto nije dobro razumio. Možda je nešto pogrešno prenio. Možda je taj neko pogrešno razumio njegov govor. Prenesemo od čovjeka, recimo po imenu Ahmed, riječi drugom čovjeku koji se zove Muhammed. Rekli smo da je Ahmed o Muhammedu rekao nešto. A Muhammed, s obzirom da već u svome srcu ima nešto prema Ahmedu, još naše riječi može pogrešno razumjeti i da se posvađa sa Ahmedom. A mi, zbog tog što smo prenosili riječi, budemo razlog te svađe među ljudima. Čuvajmo se prenošenja tuđih riječi.
Čuvajmo se ogovaranja ljudi. Čuvajmo se potvaranja ljudi. Ne moramo o svakom čovjeku imati mišljenje. Ne moramo o svakoj situaciji koja se dešava među ljudima imati svoj stav. Neko će kazati, pa dobro, kako da nemamo svoj stav? A zašto ja moram imati svoj stav o nekom čovjeku iz grada u kome ja živim, kada ga ne viđam i kada nisam vidio djela koja on čini? Nisam upoznat sa njegovom situacijom. I potrebno je da ja imam neko posebno mišljenje o njemu. Imam lijepo mišljenje o muslimanu i to je ono na čemu treba da se zaustavimo. Naravno, nećemo biti neodgovorni, nećemo biti naivni. Vjernik mora biti pronicljiv. Mora uzeti okolnosti u obzir. Ali u isto vrijeme neće biti sumnjičav, neće ogovarati, neće potvarati i tako dalje. Musliman je dužan da se ustegne od psovki, od ružnog i vulgarnog govora, od ismijavanja i ponižavanja drugih ljudi. Dakle, da se ustegne od psovki, nije to jednostavno. Nažalost, ljudi na našim prostorima često upotrebljavaju psovke. Ponekad apsolutno ne razmišljajući o posljedicama psovke koje ugovore. Znamo da je kod nas itekako raširena psovka u kojoj ljudi psuju sve. Šta mislite, šta se to podrazumijeva pod sve? Ovo je psovka koja obuhvata ama baš sve. Obuhvata psovku onoga što čovjeka izvodi iz okvira islama. Jer čovjek psuje sve. Zatim psovanje. Svetinja. Psovanje poslanika. Psovanje gospodara, valijadu billah. Psovanje bilo čega drugog je nešto što čovjek koji je dostojanstven ne smije sebi dozvoliti. Dostojanstven, kulturan, odgovoran, društveno odgovoran, to sebi ne smije dozvoliti. Čovjek, govorimo ovdje o čovjeku kao biću, da se spusti na te grane, da izgovara psovku. Zaista je to ružno. Kada vidite čovjeka koji visoko kotira, pod navodnim znacima, u društvu kotira, prihvaćen je u društvu, možda zbog novca koji posjeduje ili zbog položaja koji uživa, a njegov rječnik je takav da se čovjek zgražava kada čuje kako govori. Psovka je uzrečica, vulgaran govor je poslastica, ismijavanje sa, recimo, radnicima ili podčinjenim, ponižavanje drugih itd. Dostojanstven čovjek to sebi neće dozvoliti. Ne smije dozvoliti. A kao muslimani pogotovo, ni u kom slučaju sebi ovakve stvari musliman ne smije dozvoliti. Jer od lijepog islama čovjeka jeste da se ustegne, da ostavi ono što ga se ne tiče. Da ostavi svaki ružan govor, da ostavi svaki ružan postupak. Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. U ljepotu i potpunost čovjekovog islama spada i to da ostavlja ono što ga se ne tiče. Ostanite i dalje uz Televiziju 5. Vraćamo se nakon kratke pauze. Dobrodošli ponovo u serijal Buđenje ambicija.
Govorimo o riječima poslanika alejhi salatu vesselam, min husni islam il mar'i tarkuhu ma la ya'nih. U ljepotu i potpunost čovjekovog islama spada i to da ostavlja ono što ga se ne tiče. Muslimani se ne trebaju ticati zabranjena djela, pokuđena djela, pa i sumnjiva djela, kao i pretjerivanje u dozvoljenim djelima kojemu nije potrebno. Tako da se sve ovo spomenuto ubraja u one stvari koje ne treba da se tiču muslimana. Dakle, musliman će ostaviti zabranjena djela. Kada kažemo da se vjernika muslimana ne trebaju ticati zabranjena djela, pod tim se podrazumijeva da će ostaviti zabranjena djela. Ovo ne podrazumijeva da vjernik smije činiti šta hoće, da ga se ne tiče jednostavno da li je zabranjeno ili ne. Ne. Mi moramo znati da je nešto zabranjeno i da, kako nam je to naređeno, ostavimo. Dakle, musliman će ostaviti ono što je zabranjeno, ostavit će pokuđena djela i ostavit će sumnjiva djela. Često ljudi kada postavljaju pitanje imaju običaj kazati da li je ovo mekruh ili je haram, želeći da dotično djelo urade. Ako dobiju odgovor da je nešto pokuđeno, to smatraju kao da je dozvoljeno. To nije bio put prvih generacija. Ashabi Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem vodili su računa o tome da ostavljaju i pokuđena djela. Kada bi im bilo rečeno da je nešto zabranjeno, svejedno da li to bilo pokuđeno ili to bilo strogo zabranjeno, da li bilo mekruh ili haram, oni su to ostavljali. A neki ljudi u našem vremenu postavljaju pitanje da li je to mekruh ili je haram. Pa ako dobiju odgovor da je to samo mekruh, oni to smatraju dozvoljenim i da nema apsolutno nikakve zapreke u činjenju tog djela. To nije ispravno. Kada čujete da je nešto zabranjeno, svejedno da li to bilo pokuđeno ili strogo zabranjeno, to djelo treba ostaviti. I sumnjiva djela čovjek treba ostaviti. Svako sumnjivo djelo za koje čovjek ne zna da li je ispravno, sumnja je li dozvoljeno ili nije, ostavit će. Sumnjiva djela će ostaviti. Čuvat će se sumnjivih stvari. Ako se desi da vjernik pogriješi, a griješimo svi, kako kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, kullu bani adam khata, wa khayru al-khata'in at-tawwabun. Svi ljudi griješe, a najbolji su oni koji se kaju. Dakle, ako musliman pogriješi, on se brzo kaje uzvišenom Allahu. Moli ga za oprost počinjenih grijeha. Jer kada govorimo o tome da musliman treba ostavljati zabranjeno, da treba ostavljati pokuđeno, da treba ostavljati sumnjive stvari, obično oni koji nemaju simpatije prema islamu ili nose muslimanska imena, a od islama ne prakticiraju ništa, kažu, a eto, pa i ti si uradio ono, ili ti si uradio ovo, ili onaj radi ovo, onaj radi ono, a onaj hadžija radi ovo, onaj hođa radi ovo. Svi ljudi griješe. Svi ljudi griješe. A najbolji su oni koji se kaju. I pazite, grijeh nekog čovjeka ne smije nam poslužiti kao alibi da ga i mi počinimo. Mi ne znamo šta taj drugi čovjek čini od dobrih djela. I ne znamo šta taj čovjek čini od drugih djela. Mi to ne znamo. I kakvo će njegovo polaganje računa biti? Mi ne znamo. Ali trebamo strahovati za svoja djela. Trebamo strahovati za svoje postupke. Kada vidite da neko griješi, nemojte se povoditi za njim u grijehu. I nemojte misliti da će vam to biti opravdanje na sudnjem danu. Da čovjek kaže pa pogriješio je i taj. Ne. To neće biti čovjeku opravdanje. Kada dođe dijete iz škole i kaže, babo ili majko, dobio sam jedinicu. Pa sine, kako si dobio jedinicu?
Pa dobilo je pola razreda jedinicu. Pa sine, ali šta je s drugom polovinom razreda? Šta je druga polovica učenika učinila? Pa imaju tri petice, ima četiri četvorke, ono ostalo su trojke i dvojke. Pa dobro, sine, jesi li baš ti morao biti među onima koji su dobili jedinice? Pa eto, nisam sam. Ili sin kaže, dobio sam trojku. Pa sine, zašto nisi dobio veću ocjenu? Pa samo je jedna petica bila. Dvije četvorke, ono ostalo sve trojke i dvojke. Pa to nije nikakav alibi. Sine, zašto nisi spremao ispit? Zašto, sine, nisi učio? Zašto se nisi više potrudio? Kao roditelji svi znamo da ovakvi alibi djece ne donose nikakvu korist, osim što se samima sebi pokušavaju opravdati i svojim roditeljima. Samo tu, ništa drugo. Pokušavaju se utješiti na takav način. Na sudnjem danu neće to biti nikakva utjeha. Svi ljudi su pogriješili u nečemu. Svi će biti pitani za to. Apsolutno nema veze što je milijarda ljudi učinila grijeh. Milijarda ljudi će odgovarati Allahu Dželešanu. Svaki čovjek će biti pitan za svoje djela. I ovo ne smijemo nikako zaboraviti. Jaume je ferrul mar'u min ahih wa ummihi wa abih. Na dan kada će čovjek od brata svoga povjeći. Wa ummihi wa abih, i od majke svoje i od oca svoga. I od oca svoga. Wa sahibatihi wa banih, i od druge svoje, supruge svoje i sinova svojih. Li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnih. Toga dana će se svako o sebi brinuti. Dakle, kada vidimo nekoga da griješi, nemojmo pokušavati sebe opravdati njegovim grijehom, nego se potrudimo da ga preteknemo u dobrim djelima. Natječimo se u dobru, a nemojmo se natjecati u lošim djelima. Lijep islam je ono što bi trebao biti cilj kojem stremi svaki musliman. Da uljepša svoj islam, da uljepša svoje postupke. Jer zato se ubiru mnogi plodovi. U vjerodostojnom hadisu koji prenosi Ebu Hurajre radijallahu ta'ala anhu, da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao: kada neko od vas lijepim učini svoj islam, svako dobro djelo koje on uradi bilježi mu se desetorostruko. Svako djelo, dobro djelo, bilježi mu se desetorostruko. Pa i do 700 puta. Dakle, uveća se to djelo i do 700 puta. A svako loše djelo koje uradi, bilježi mu se samo onoliko koliko ono jeste. Sve dok ne sretne uzvišenog Allaha. Hadis bilježe Buharija i Muslim. Pa zar ovaj hadis nije podstrek vjerniku da čini dobra djela? Za svako dobro djelo koje čovjek uradi, ima nagradu od 10 do 700 puta. Subhanallah. Zavisi koliko je čovjek bio iskren i predan uzvišenom Allahu Dželešanu. U kuranskim ajetima se nalazi dokaz da onaj ko bude lijepog islama i pokaje se Allahu za svoje grijehe, Allah će njegova loša djela zamijeniti dobrim djelima. Kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, što u prijevodu glasi: i oni koji se mimo Allaha drugom Bogu ne klanjaju. Dakle, koji se mimo Allaha drugom Bogu ne klanjaju. Dakle, samo se Allahu klanjaju. I koji one koje je Allah zabranio ne ubijaju. Osim kada pravda zahtijeva. Dakle, kada je šerijatom propisano da se nad nekim izvrši kazna. I koji ne bludniče. A ko to radi, iskusit će kaznu. Patnja će mu na onom svijetu udvostručena biti i vječno će u njoj ponižen ostati. Ali onima koji se pokaju i uzvjeruju i dobra djela čine,
Allah će njihova hrđava dijela u dobra promijeniti. A Allah prašta i samilostan je. Komentatori Kur'ana imaju različita tumačenja ovih ajeta. Neki od njih kažu da promjena loših ili hrđavih dijela u dobra dijela dešava se na dunjaluku. Kada Allah stanje onoga koji je prešao na islam i pokajao se, a prethodno je bio u stanju nevjerovanja i griješenja, zamijenio je stanjem imana i dobrim dijelima. Dakle, ono njegovo prvo stanje, stanje loših dijela, stanje nevjerstva, zamijenio je imanom i dobrim dijelima. Drugi komentatori Kur'ana kažu da se ova zamjena loših dijela dobrima odnosi na budući svijet, na ahiret, kada će Allah umjesto svakog lošeg dijela odrediti da bude dobro djelo. Ali to zbog iskrenog pokajanja koje je čovjek učinio. Bio je na nevjerstvu, pa se pokajao Allahu Đelešanu i iskreno činio dobra djela, popravio svoj islam, svoj odnos prema Allahu Đelešanu, ništa mu kao sudruga nije pripisivao, nije se vraćao na grijehe koje je činio, iskreno se kajao na sudnjem danu. Prema mišljenju ovog dijela mu fesira, njegova loša djela će biti promijenjena u dobra djela. Ljepota islama je sadržana u riječima uzvišenog. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Allah zahtijeva da se svačije pravo poštuje. Da se dobro čini. Allah zahtijeva da se bude pravedna. I da se dobro čini. I da se dobra djela čini. Da se čini dobročinstvo. Ovo je zaista ljepota islama. Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Od lijepog islama čovjeka je da ostavi ono što ga se ne tiče. Potrudimo se da ostavimo sva djela koja se nas ne tiču. Naređivanje na dobro i zabranjivanje zla je nešto što nam je naređeno. I to nas se tiče. To se nas tiče. Kada vidimo zlo, pokušajmo ga ukloniti. Ako smo u mogućnosti rukom, uklonit ćemo ga rukom. Ako nismo u mogućnosti rukom, onda ćemo to učiniti svojim jezikom. Ako nismo u mogućnosti jezikom, onda ćemo to prezirati svojim srcem. Kada vidimo dakle loše djelo, ukažemo počiniocu tog djela na pogrešku, naredimo mu dobro da čini, a odvratimo ga od zla. Wa akhiru da'wana, en alhamdulillahi rabbil alamin.